Dobar dan, u prošlom tutorialu pričali smo o varijablama, danas ćemo pričati o poljima. Polja, što su to polja? Polja su skupine nekih vrijednosti koje se spremaju, ajmo to tako reći, pod jednu varijablu. No, znam da je to malo čudno, malo zbunjujuće, pa najprije da krenemo odmah u to kako bi se upoznali s time. Znači, naš XAMPP je otvoren, Apache server radi i ajmo krenuti. Prvo, otvorit ću novi file i spremit ću ga kao polja PHP. Otvorit ću zagrade i sad možemo pisati PHP kod unutra. Spremit ću file. Dakle, ajmo mi staviti polje. Ako će to biti polje, polje se može, znači on se starta ovako. Znači polje 2, ajmo ga startati tako da već unutra opišemo neke vrijednosti kao lakotuc, Facebook, lakotuc, YouTube, lakotuc, Twitter. Ovo ćemo maknuti razmak i stavit ćemo i ovdje malo slovo tako da slijedi sve nazive. Ok, sad imamo to polje. Tu ćemo dodati naslov da znam da se radi o lakotuc polja. I spremit ćemo. Ok. Ovdje ćemo otići u polja. Dobro. Znači lakotuc polja. Ništa se ne ispisuje jer nismo ništa zadali. Pa ajmo dolje ispisati naše polje. Znači, to se može napraviti jedan jednostavni var dump i polje 2. Ukoliko sad da vidim, znači, ispisuje se sve što to polje sadrži sebi. Ako pogledamo izvorni kod, možemo to vidjeti u ljepšem prikazu i ovdje vidimo da polje ima 4 elemenata u sebi. Prvi lakotuc, lakotuc Facebook, YouTube, tako. Dalje, što je bitno za vidjeti je to da počinje od 0, znači element počinje od 0, ne od 1. Tako to u poljima, znači svako polje, prvi element uvijek ima indeks 0. I njegova vrijednost uvijek se nalazi na 0. poziciji. Ok. To je jedan način. Drugi način kako možemo ispisati je print rž, print r, polje 2, točka zarez. Ovdje se nadoštukalo to, pa ćemo mi ovdje jedan br tak. I sad ako pogledamo izvorni kod, znači ovo je naše drugo polje. Vidimo da je manje informacija. Dobili smo manje informacije, ali je i ljepše ispisano. Znači ovdje nemamo niti tip vrijednosti, ni koliko, nego jednostavno imamo informacije da je to polje. Da na nultoj poziciji je vrijednost lakotuc, na prvoj i ovo i tako dalje. Ove vrijednosti 0, 1, 2, 3, odnosno indeksi, to su tako reći, možemo nazvati ključevima. Tako da, ključevi su isto jedne vrijednosti preko kojih možemo dolaziti. Naprimjer, ako mi hoćemo tu ispisati, evo ovako, br, i onda hoćemo polje 2, i oču 0. Save-am,
dobit ćemo onako tucku i ova vrijednost ovdje. Znači preko ključa, odnosno indeksa 0, dobili smo tu vrijednost. Ajmo vidjeti sad to lijepo ovako staviti polje 3, koje će biti isto polje. Naime, prije toga, da vam objasnim da, na primjer, polje 2 može se startati još jednostavnije, znači, evo, upravo ovako. Ali, ovo je moguće samo sa novim verzijama PHP-a, tako da bolja praksa bi bila koristiti starije funkcije koje će onda raditi neovisno o verziji PHP-a. Dakle, ajmo dalje. Polje 3, ono će biti s ključevima. Na primjer, rećemo lako tuc i ono je http www.lakotuc.com. Za ljepše pisanje pisat ćemo ih ovako. Znači, šta govorimo? Da, ključ lakotuc daje nam vrijednost sljedeću. Odvajamo se zarezom lakotuc Facebook, a možemo biti samo Facebook, http www.facebook.com lakotuc. Ajmo dalje. YouTube, iskreno sad ne znam točan naziv, a ajmo mi reći da ide www.youtube.com lakotuc, iako to nije istina, ali eto. I Twitter, http www.twitter.com lakotuc. Ok, sad imamo sve te vrijednosti i URL vrijednosti, znači vrijednosti adresa, dobit ćemo preko ovih ključeva. Kako čitamo polje? Polje čitamo tako da koristimo forić petlju ili možemo preko ključeva, no kako mi ne znamo koliko će uvijek biti ključeva i može to biti dinamično polje, ne možemo točno ispisivati kao polje 2.0, polje 2.1, polje 2.2 i slično, već je bolja praksa proći kroz cijelo polje i ispisivati, naravno ukoliko nam je to potrebno. Drugačije možemo dobavljati i ovako vrijednosti. Želim još nešto pokazati, kako dodjeljivati vrijednosti na neko već mjesto u polju koje je zauzeto. Na primjer, polje 0, mi ćemo reći da ja ne želim sada, nego da je lako tu c veliko. To može biti neka druga vrijednost, ali neka je sad to tako. I evo, sad ćemo više se dogoditi. Znači, prvi put uzimamo ovu vrijednost, ispisujemo je, zatim mijenjamo i ispisujemo ovo. Možemo i ovo dodati, pa ćete, evo ga. Znači, ovdje se promijenilo polje. Ajmo tu dodati jedan br tag da to bude ljepše. Evo ga. Znači, prvo je lako tu, dodijeljujemo novu vrijednost, da vrijednost je slična sa velikim slovima i opet ispisujemo. Tako da možemo mijenjati vrijednosti na poljima. Znači, jednostavno tako isto se radi koji s ključevima. Naprimjer, znači koristi se for each. I sad vidimo ovdje, meni već Sublime dao jedan primjer. I mi ćemo sad to dodati. Daj mi polje 3 kao ključ i vrijednost. I za, a mi to lijepo ovako ul, sad ćemo jedan list staviti, list iteme. I sad možemo ovako, eko li točka, znači
I onda ćemo mi dodat ovo. Tu ćemo dodat value koji će biti URL u biti. Tako. Tu ćemo dodat dvostruke. Zatvorit ćemo A. Zatim zatvoriti jednostruke, dodat key koji će biti vrijednost. Zatvorit attack, zatvorit li i točka zarez. Sad kad smo to, evo možemo pogledati lako tuci, svi imaju svoje linkove na sebi. Svi su klikabilni i to je to. Kako smo to još mogli napisati? To smo mogli napisati jednako tako kao da dođemo ovdje, zatvorimo i ovdje otvorimo da nas se nastavi izvrtiti ova zagrada koja je unutar forića. A ovo tu ću ovdje kopirat, ovo nam ne treba. Ovdje tu dodajemo PHP. Ispisujemo value. Ovo nam isto ne treba, ni ovo, sad nam treba ni točka zarez. I ovdje gdje je vrijednost, otvorit ćemo isto PHP zagrade i ispisati key koji je u biti naziv. I evo ga, to je to. Što smo još to mogli? Ovo key se ne mora zvat, tako može biti social site ili nešto tako, ovdje URL, pa onda mi samo ovdje zamijenimo i apsolutno ista stvar se događa. Dakle, to su vam polja, najosnovnije o poljima. Dalje bi se moglo raspravljati poljima u poljima i slično, ali to za i ovaj jednostavan uvod nećemo raspraviti. Možda dotaknemo u nekom drugom tutorialu, možda i ne, ali u neki od tutoriala na LakoTuci bit će sigurno objašnjeno. To je to što se tiče polja. Nadam se da je bilo jednostavno za razumjeti. Znam da je forić jedna novost, informacija za vas, ali to će se lako objasniti kasnije. Naravno, da vam pokažem još jedan dio koji nisam za prije kraja. Dodat ćemo ovdje prije jedno polje koje će biti sValue. sValue i ovdje ćemo samo staviti stranica. Sad sve su stranice, ali svaka ima svoj value. Tako se na primjer čitaju polja koja su kao ova. Tako da ajmo reći polje 2 koje ima samo LakoTuci, Facebook i slično. Pardon, to je href u ovome, ali nama ne treba link. Nama je dovoljno ovo. Znači samo list item i evo ga, ispisuje se ovo polje. Eto, s tim ćemo zaključiti ovaj tutorial. Nadam se da vam je bilo jednostavno. Naravno, ako imate pitanja i slično, komentirajte ispod videa i vidimo se u sljedećem tutorialu. Pratite nas na Facebooku, na Twitteru, na YouTubeu i naravno na lakotuci.com. Ćao svima!